Prvo, ovo što ste rekli da su vikali, nije uvreda ni jedno ni drugo. Jer ovo što je rečeno za HDZ je činjenica, a meni reći da sam homoseksualac nije uvreda, tako da to što prosvjednici viču, pustimo to. Ovo pitajte njega što je namjeravao. Ja nisam došao u Sabor da bi se sa bilo kim fizički obračunavao. A uostalom, takav sukob baš i ne bi bio po regulama, jer jedan od nas dvojice je super teška, a drugi je, ajmo reći, srednja kategorija i takav meč bi po pravilima trebalo uvijek poništiti. Ok, samo onda